O problemu 2048 Hrvata koji su odlukom Središnjeg izbornog povjerenstva izbrisani s popisa birača za izbore razgovarano je i u Derventi i na Plehanu. Tijekom susreta predstavnika Hrvata u Republici Srpskoj zaključeno je da će ova odluka izravno utjecati i na okončanje procesa povratka na ovom području. Sastanak predstavnika Hrvata u vlasti Republike Srpske započeo je pokazivanjem svih pristiglih i prikupljenih dokumenata koji su aktualni slučaj 2048 Hrvata koji su dobili odbijenicu Središnjeg izbornog povjerenstva za predstojeće izbore za lokalne parlamente i načelnika općina. Zaključak je kako će sve snage biti usmjerene na povratak tih ljudi na biračke popise. A to je da je apsurdno da se ljudi skidaju iz biračkog popisa iz formalnih razloga, pogotovo što s tim uvjerenjima kojim sad barata izborna komisija se radi od 96. do danas. I do ovih izbora su uvijek na neki način prihvaćena upravo iz razloga što vi ne možete dobiti za sve građane uvjerenje jer te knjige su izmještene. Znači ne možete dobiti u matičnim općinama. Radi se zaista o zaustavljanju ili pospješivanju jednog procesa povratka na ove prostore i budućnosti Hrvata na ovim prostorima, pa i u smislu narednog popisa pučanstva i svega ostalog. Do sada su žitelji Derventa i Broda bez problema s ovim dokumentima rješavali sve svoje probleme u ovim općinama. Ovaj proces traje raspisivanje izbora do 8.5. i od tog dana građani šalju takva uvjerenja. Izborno povjerenstvo je moglo reagirati, pošto na prijavnom obrascu kojim se građani prijavljaju postoji adresa građana, postoji kod većine telefonski broj, postoji kod neke čak mail adrese. Dakle, obavijesti građana da mu nije potpuna dokumentacija, da napravi kvalitetnu dokumentaciju, da pozme neke druge mjere. Izaslanstvo Hrvata nakon Dervente i Plehana zaputilo se još neke destinacije Derventske općine kako bi vidjeli stanje povratka. Nakon toga su se susreli s načelnikom općine Derventa. Transparency International